A naša sljedeća priča započinje u Vukovaru. Puno je naših iseljenika nostalgiju za domom ublažilo kistom i bojama, koje ih podsjećaju na zavičaj. Oni vješti s riječima to svakodnevno čine pišući. A neki su toliko svestrani da sve to objedinjuju ili pak pronađu drugu bolju polovicu i stvore uigrani tandem zvan Vlado i Rajka Franjević. Ovi umjetnici i suputnici svoj su drugi dom pronašli u Lihtenštajnu. Vlado je godinama zaposlen u Nacionalnom muzeju, a Rajka radi u čarobnom svijetu kristala. Otkrićemo u nastavku o čemu je riječ. Danas rade kako bi se jednoga dana mogli posvetiti isključivo umjetnosti. A hoće li i isključivo od nje moći živjeti, pokazat će vrijeme. Peti spiralni kanal Vlade Franjevića ostvaren je u proljeće u Slavoniji. Mjesto akcije Vukovar, vrijeme akcije 6. do 12. svibnja, radni naslov akcije spiralnog kanala Kad bih bio Hrvatska, 3. u Vukovaru. Riječ je o umjetničkom konceptu međunarodnog i multikulturalnog karaktera koji je nakon djelovanja u Estoniji, Srbiji, Bosni i Hercegovini i Kneževini Lihtenštajn ostvareni u Hrvatskoj. S kojim su se dojmovima supružnici Poljak Franjević vratili iz Vukovara, poslušajte u nastavku. Glas Hrvatske. Već duže vrijeme sam u kontaktu sa gospodinom Peterom Weissom, koji je imao ideju organizirati olimpijadu umjetnosti svjetskog karaktera i koja bi se trebala dogoditi 2012. u nekoliko hrvatskih gradova. Vukovar će biti jedan od tih gradova. Bilo nam je fantastično u Vukovaru. Susreli smo se sa jako zanimljivim, dobrim ljudima. Bili smo jako vrijedni, supruga Rajka je bila sa mnom u društvu i pomogla mi je kopati moj spiralni kanal. Na koji način povezuje kulture, narode, nacije, ljude dobre volje? To je dosta kompleksni konceptualni rad kojeg sam započeo raditi i razvijati 2004. u Estoniji. Svaki moj nastup ima određenu temu, radnu temu sa kojom radim. 2004. u Estoniji je ta tema bila izolacija. Poslije toga sam 2005. radio na istom principu u Srbiji, u Tršiću, a poslije toga u Bosni i Hercegovini, u Račiću kraj Bihaća. To je bilo 2008. A iste godine se nadovezal na to sve i 4. kanal u Lihtenštajnu. I ovo je 5. nastavak u Vukovaru. Samo fizičko djelovanje je u biti sredina cijelog projekta, jer u prvom dijelu pozivam korespondente po cijelom svijetu da mi pošalju svoje priloge prema zadanoj temi. Ti prilozi mogu biti u pisanoj formi ili vizualnog karaktera. Sve to što sakupim nosim sa sobom u nekim mapama možda, ili čak radim manje formate originalnih radova koje onda prezentiram na licu mjesta. Oko samog spiralnog kanala, koji je najčešće negdje u prirodi, možda najčešće isto pored vode, iako je zanimljivo da ja uopće prije putovanja ne znam na kakvom ću mjestu raditi i djelovati. Oko tog spiralnog kanala se onda odvijaju poslije ili ne znam, ponekad performansi, čitanje poezije, muziciranje i slično. Dakle, na taj način ja stvaram kao neke vrsta ritualnih mjesta gdje dovodim energije različitih predznaka iz cijelog svijeta i omogućavam njima da se dotaknu, upoznaju izmjene. Vrlo interesantno. To je dakle jedan projekt u kontinuitetu. On se konstantno nastavlja, nadograđuje. Da, to je never ending story projekt i u njemu postoji, to znam, jako puno potencijala. Ja bih, kad bi imal određenu mašineriju, iz toga mogao napraviti priču ono svjetskog predznaka.
No za to trebam tim, imam jednu veliku, veliku viziju na to, sve bi se moglo još puno toga, kak bi rekao, nadovezati. Ako bude bilo sve u redu, možda će ove godine u jednom poznatoj izdavačkoj kući u Švicarskoj biti publicirana knjiga u kojoj će biti opisano sve to. A to bi bila onda dobra osnova da se stvar razvija drugačijim tempom i da, možda bi stvar mogla profunkcionirati onako kako nas je zamislio. Vlado, ako se ne varam, u Vukovaru su nastali neki novi radovi, neke nove slike. Da, tako je. To je bila dakle likovna kolonija. Slikao sam isto na licu mjesta. Nastala su 5 rada. Jedan veći format je ostao kao znak zahvalnosti gradu Vukovaru, a 4 manje formata sam ponio sa sobom i oni su već bili izloženi prošlu subotu u Küsnachtu pored Züricha. To je bila njihova pak premijera. Tako opet spajam Vukovar sa Švicarskom i to mi uvijek onak jako simpa. Čini se da je proljeće probudilo ono najbolje u Vladi Franjeviću, kreativnost koja nadilazi prostorne i vremenske granice. Naime, njemački online časopis kulturscene.d upravo je njega prozvao umjetnikom mjeseca svibnja, a ova mu je nagrada omogućila da se natječe i za umjetnika godine u Njemačkoj. U međuvremenu Vlado je počeo pisati dnevnik iz Hrvatske, u kojemu opisuje svoje doživljaje rodnoga kraja u koje dolazi kao iseljenik. Opet na trenutke, nije nam posve jasno je li zaista iselio ili nije nikada napustio domovinu. Jučer smo se dovezli u Zagrebačku Dubravu, sretno i na vrijeme. Piše Vlado Franjević. Otišli smo odmah pojesti ćevapčiće na placu. Sa puno luka, kak bi mi bilo danas ujutro jako loše. Kupili smo digitalni prijemnik, TV i nerijetko njegov loš program uspavljuje ljubav moju, ženu dragu. Protiv toga se više ne vrijedi boriti. Spavali smo umorni od puta ko zaljuljani u zibači mekog perja, ušivenog u mirisnu tkaninu. Lavanda. Odjednom me iz sna, oko osmice, probudio piskajući ton mobača. Na drugoj strani Peter Pierre Weiss. Javio se iz Osijeka i pozvao nas u taj glavni grad Slavonije. Rekao je, mogli bismo zajedno posjetiti gradonačelnika Vukovara, gospodina Željka Saba, i mjesto na kojem ću u svibnju kopati i instalirati moj 5. spiralni kanal. Morali smo o tome razmisliti jer nas je put vodio najprije u Čazmu. Hodajući malo dalje, vidio sam prijatelja mi Željka pa domahnuo mu. S jednim od njegove braće išao sam kratko u školu i bio u prijateljskim odnosima. Bio je i meni jedno vrijeme, onaj brat, nešto kao uzor, u dosta toga, valjda. Vrijeme se promijenilo, odrasli smo, ne znam više. Kad se samo sjetim, živimo romane i filmove, tuđe, a i naše. Ušao sam u kuću. U kuću koja je postavljena, kao i najviše kuća na svijetu, na krivim temeljima. Kuću je započela graditi majka mi, kad je još ono živjela u Švici. Ne znam kaj je mislila, ali možda je zbilja moguće da je mislila graditi kuću iza svojeg sina jedinca. Mene. Nosi me vjetar. Okolo, po svijetu. I ne znam zbilja gdje mi je dom, a znam da ga u ovozemaljskim okvirima nema. Tužno? Ne znam. Znate, uvijek kad dođem u Hrvatsku i posebno u moj rodni kraj, onda mi se emocije totalno uzburkaju. Borim se sa svim vrste emocija od velikog veselja što sam opet tamo, što susret prijatelje koji su napravili jako krasne, dobre stvari u poprilično teškim vremenima. To me posebno diže i veseli, jako se veselim zbog njih, zbog njihove volje, istrajnosti, pozitivnih vibracija. S druge strane imam dakako i onih drugih emocija koje me bacaju unatrag. Teško je uspoređivati te geopolitičke prostore Liechtenstein i taj lokalni dio kao što je okolica Čazme
moje suproti se puno više sviđa, recimo u Čazmi, u Hrvatskoj, Lihtenštajn je premali, preuski, nemamo preglede, imamo jednu planinu iza leđa, jednu ispred nosa, pa onda ne vidimo baš daleko, ne, tak se i ponašamo, malim smo okvirima nekako. U svakom slučaju, ja sam Lihtenštajn itekako zahvalan za sve što mi se, evo, moram skoro reći za sve što mi se dobro na tom putu, umjetničkom putu dogodilo, da mi oni nisu potpomogli tad kad je trebalo, ne bi me sad bilo ni u Vukovaru. Krajem mjeseca svibnja proslavljena je 20. obljetnica Hrvatske dopunske škole u Švicarskoj. Tom ste prigodom vi i vaša supruga Rajka također sudjelovali u kulturnom programu obilježavanja obljetnice Hrvatske dopunske nastave u Švicarskoj. Bio sam počašćen da budem i član ocjenjivačkog odbora, jer je tom prigodom bila održana peta smotra malih kazališnih društava. U sklopu toga je to bila jako, jako krasna priredba sa našom djecom koja uče hrvatski u Hrvatskoj dopunskoj školi. To je bilo fantastično. U istom ocjenjivačkom odboru su sjedili naš poznati glumac Zdenko Jelčić, naša redateljica Andreja Štuka, nagrađivana u Lokarnu, i gospođa iz Zagreba, Nječana Marić, ona je glavna urednica SMIB-a. Govorilo se o značaju cijelog tog projekta Hrvatskih dopusnih škola u Švicarskoj i na ustrajnosti roditelja koji prate svoju djecu. Bilo je priča o tome koliko je važno održati hrvatski jezik izvan domovine. Jedna jako, jako, jako lijepa smotra, jako nam se svidjelo. Rajka je jako puno fotografirala, tako inače na svoje smo jako dobar tim. Živite zapravo život, obiteljski život, u kojemu su zapravo dvoje umjetnika, suputnika na tom jednom lijepom putovanju. Kakav je vaš život u inozemstvu? Da, nekak je ispalo jako, tako da je to jako lijepo, onak šibamo jedan drugome te pozitivne vibracije, kreativne energije. Dakako da bi bilo zgodno da možemo samo od toga živjeti, onda bi cijela stvar bila još puno jača, pametnija, no ja radim u Nacionalnom muzeju u Lihtenštajnu, 70% radnoga, ona radi u jednoj firmi ovdje, tako da nam u biti i nažalost ne preostaje jako puno vremena raditi zajednički, ona koncentriranije na cijeloj stvari, no možda će se stvari promijeniti.